nažalost, druga strana Imotskog je bijela zid. Znači, popis ljudi koji su, nažalost, morali useliti iz Imotskog, iz Županije, iz Hrvatske, potrebno za boljim životom, mene posebno žalosti, što ja o tome moram pričati ovdje o Imotskome, jer ja sam sam podrijetlan iz Imotske krajine, iz Biorina, općina Cista Provo, i ovi ljudi, ovaj popis ljudi je ovdje jedan od razloga zašto sam se ja uopće kandidirao za župana, da im omogućim uvjete da ostanu u svojim mjestima, da mogu raditi, da mogu normalno živjeti u svojim mjestima.